Ovogodišnje izdanje Dubrovnik Kupa ima 60 prijavljenih ekipa u glavnom turniru i 9 ekipa veterana. Ovo je do sad najveći odaziv ekipa, s tim da smo prošle godine radili sa djecom, 99. i mlađe, ali nije nekako se nije pokazalo baš najbolje, tako da smo ove godine da ćemo probati sa veteranima. Pa ćemo vidjeti šta će se dogoditi, ako ne znači da nećemo dogodine raditi i djecu i veterane i glavni turnir, možda čak i žene. Nije nikakav problem. Nagradni fond bogatiji je nego ikad, a iznosi 35.000 kuna. I to 20.000 za prvo, 10.000 za drugo te 5.000 kuna za treće mjesto. Igrači su zadovoljni, evo vidite sami po odazivu ekipa i po svemu. Znači njima oni su sami rekli da im nagrada ništa toliko ne znači, koliko znači druženje samo tih nogometaša, prijatelja, to neko rivalstvo između ekipa, kvartova, kafića i tako dalje. Natjecanje kreće po skupinama, ima 12 skupina po 5. Prolaze prva dvojica i 8 najboljih trećih. Znači ide skupine, osmina, šesnestina, osmina, četvrtfinale, polufinale i finale. I plus revijalna utakmica koju još ne znamo, napravit ćemo jedno iznenađenje koje će biti revijalne utakmice koja se događa između finala veterana i finala glavnog turnira. Turnir je započeo proteklog tjedna, no neke utakmice omeli su nepovoljni vremenski uvjeti. Teče super za sada, posjećenost je jako dobra, prezadovoljni smo posjećenosti, imali smo malih tehničkih problema s obzirom na vrijeme, u srijedu smo imali pauzu zbog kiše, ali za sada sve teče po planu i programu i jako smo zadovoljni. Predviđeno trajanje turnira je 34 dana, no točan datum finalnog ogleda ovisi o tome hoće li se nastaviti ljetno vrijeme ili će uslijediti još pokoje vremensko iznenađenje. Prethodnih godina na Gruškom su se terenu pojavljivali reprezentativci Bosne i Hercegovine i Hrvatske, a tko će ove godine zaigrati još nije poznato. Imamo stvarno dosta i poziva i dosta poznanstava sa dosta poznatih nogometaša, jer cilj nam je kako se bavimo organizacijom turnira, tako da bi doveli neke poznate nogometaše, što ne znači da bi doveli neke glumce ili neke poznate, samo ne političare. To nas ne interesira.